Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. Split čeka najudarniji ovosezonski vikend. U grad se već slijevaju rijeke partijanera i stotine zemalja koji će Park mladeži zauzeti od petka do nedjelje, nakon čega program Ultra Music Festivala seli na Brač, Hvar i Vis. Osjetili se već festivalska groznica, provjerila je naša ekipa. Gotovo sve je spremno za Ultru. Park mladeži okupiran je radnicima, tek u posljednje pripreme, a vide se i obrisi glavne pozornice. Očekuje se više od 150 tisuća posjetitelja, a neki već pristižu. Bićemo ovdje 10 dana, partijat ćemo 3 dana na Ultri, ali i sve ostale dane, baš kao što običan Englez to radi. Tek smo stigli u Split, pa još uvijek nismo iskusili noćni život ovog lijepog grada. Ovo nam je prvi put da se upoznajemo i sa gradskom jezgrom. Ići ćemo na parti brod, ali ćemo svakako vidjeti što se nudi za zabavu u gradu. Ovo nam je prvi put u Hrvatskoj. Izgleda prekrasno, vrijeme je odlično, u Engleskoj vjerojatno kiši. Očekujem dobru zabavu. Da, očekujemo puno dobre zabave, žena, pića i drugih stvari. Dok su sve glasnija negodovanja Splićana jer se grad pretvara u meku partijanera, ima ih i koji imaju sluha za goste, koji u tjednu Ultre napune blagajne i kućne budžete mnogih. Ne, neka mladi uživaju. Ne smetam. Ako je pristojno u granicama normale, mislim da je u redu. Pa šta, nema šta da smeta, bolje turisti da dolaze u gradu. A što bi smetalo? Znači sezone, zna se da ljudi dolazi, sada šta ima da smeta. Iako je Ultra Music Festival svjetski proslavio Split, neki od ovdašnjih gostiju ne znaju što se sprema za vikend, niti su čuli za ovaj festival elektronske glazbe. Ne znamo što je to. Ne znamo za Ultru. Tu smo samo da razgledamo grad. Ono što ih je privuklo Jadranskoj obali, kažu, kulturno je povijesna baština i prirodne ljepote, te mediteranski stil života. Željeli smo posjetiti Hrvatsku već dugo, pa smo odlučili rezervirati put u više gradova, a Split je jedan od njih. Nama su prijatelji preporučili Split jer je jako lijepo mjesto. Kako će Split biti po ukusu svakog od gostiju koji se u njemu zatekne ovoga vikenda je upitno. No jedno je jasno, bit će to najudarniji ovosezonski vikend. Kako će ga podnijeti gradske komunalne i hitne službe, tek ćemo vidjeti. Zastupnici Europskog parlamenta dali su pozitivno mišljenje o hrvatskoj kandidaturi za najnoviju članicu eurozone od 1. siječnja 2023. godine. Parlament je s 539 glasova za, 45 protiv i 48 suzdržanih prihvatio izvješće Sigvira Morsena u kojem se navodi kako Hrvatska ispunjava sve kriterije za prihvaćanje eura od 1. siječnja sljedeće godine. U izvješću piše kako je unatoč tome što se procjena ispunjavanja kriterija donosila u kontekstu pandemije bolesti COVID-19, visoke inflacije i ruskog rata protiv Ukrajine, Hrvatska pokazala spremnost za prihvaćanje eura. Zastupnici su također ustvrdili da Hrvatska već ima višu razinu konvergencije cijena s europodručjem nego što je to bio slučaj s drugim državama članicama kada su prihvaćale euro. No unatoč tome, parlament očekuje kontinuirane napore hrvatske vlade kako bi se osigurala daljna konvergencija cijena te da uvođenje eura ne dovede do umjetno izazvanih poskupljenja. Mišljenje parlamenta bit će proslijeđeno članicama eurozone koje su odgovorne za konačno odobrenje o uvođenju eura u Hrvatskoj. Gradski prijevoznik Promet Split se iz jedne od najgorih gradskih tvrtki pred stečajem pretvorio u jednu od najboljih. Vozni park se pomladio na 4,5 godine, a krenulo se s uvođenjem e-ticketinga i to u svih 155 autobusa. Direktora Miroslava Delića je u drugom studiju ugostio Hari Kočić. U vijestima televizije Dalmacija pozdravljam gospodina Miroslava Delića, predsjednika uprave Prometa. Dobar dan i dobrodošli još jednom. Dobar dan, pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Prije svega da se pohvalimo novim autobusima, dakle tri tipa novih autobusa, 85% europskog novca. Tako je, to je dakle jedan u nizu projekata koje mi provodimo u posljednje tri godine. Sami ste svjedoci kao mediji da smo već imali nekoliko prezentacija svih tih projekata. Do sad dakle ukupno smo 76 novih autobusa nabavili putem EU sredstava. Ovo je jedan projekt koji smo sada dakle djelomično završili. Radi se dakle o samo dijelu jednog projekta koji provodimo evo zadnje dvije godine, a radi se o projektu ukupne nabave 47 novih autobusa. Dakle, tri grupe autobusa, 24 od toga su došla, 23 očekujemo negdje u idućih mjesec i pol dana.
Došli su dakle ovi gradski i prigradski autobusi koje smo namjenski dakle naručili sukladno našim potrebama i preostaje još u ovom projektu tri grupe autobusa koje trebaju doći negdje do sredine mjeseca kolovoza. Radi se o zglobnim autobusima, dakle gradskim klasičnim, i radi se o dvije grupe mini buseva koje smo evo prvi put kroz nekakve projekte uspjeli nabaviti putem EU sredstava. Nabavkom, odnosno isporukom i te tri grupe autobusa koje evo očekujem, iako su veliki problemi bili i kod ove tri grupe prethodne, s obzirom na situaciju na tržištu, kao što znate, jednostavno globalna situacija je takva da se morate boriti za svaki autobus ili za svaku grupu autobusa da nekakvom normalnom vremenu se uopće isporuči, ali evo ove tri grupe autobusa smo isporučili u predviđenim rokovima i ove tri grupe iduće bi trebale doći u ugovorenim rokovima, tako smo s tim vrlo zadovoljni. A kažem, nakon dolaska svih tih autobusa vezano za ovaj projekt, mi ćemo praktički imati 100 autobusa novih u našim pogonima i to je nešto što prije 3 godine vjerojatno nitko nije niti očekivao. Da, to je zapravo jedan od najmlađih voznih parkova u Europi. Rekli ste, prije 3 godine uzimamo tvrtku koja je u lošem stanju, napravit ćemo od nje najbolju gradsku tvrtku. Koliko ste odmakli po tom pitanju, po vašem sudu? Blizu smo toga. Možda je to tada bilo, pa čak smo tada i na skupštini sa našim suvlacima razgovarali da možda su to preoptimistične najave. Međutim, ja sam... Nema smisla imati neoptimistične ciljeve. Ja sam osobno bio za taj jedan malo brži tempo, dakle ne u nekakvih 8 godina, nego u 4 godine napravimo jedan iskorak, jer čujte, evo, pacijenta kad je u teškom stanu ne liječite aspirinima, nego imate nekakve druge malo drastičnije metode, a mi smo bili praktički u nekakvom prestrčaju prije 3 godine, znate i sami, dakle bolje da ja sad ne prepričavam cijelu situaciju, znate i sami, starost voznog parka 14,5 godina, velik broj autobusa praktički u raspadu, prevelik broj zaposlenih u tvrtci, velika dugovanja, sustav tiketinga koji uopće ne postoji, koji je na sudu praktički onaj iz 2009. godine, dakle puno problema, ne računajući i to da su radnici tada bili već 12 godina bez povećanja plaće i da je radi malih plaća bio odljev kadrova iz tvrtke, da nisam mogli kvalitetan kadar zadržati. E pa sad smo ove 3 godine praktički to sve preokrenuli. Dakle, vozni park negdje sa 14,5 godina prosječne starosti ćemo dovesti sada negdje u kolovozu na 4,5 godine, što je respektabilno ne za Hrvatsku nego i šire. Novi sustav tiketinga koji smo evo počeli uvoditi zadnjih tjedana i polako instalirati bi trebao negdje od početka kolovoza biti u funkciji i to je jedan od najmodernijih sustava uopće takvih koji postoji. Što to konkretno znači? Zadržimo se tu. Pa što se tiče tiketinga, to znači da ćemo imati mogućnost, dakle svi naši korisnici, evo da možda pojednostavim da je to gledateljima lakše možda i pratiti, dakle da ćemo moći kupovati karte na, što mi kažemo, milion mali način. Znači moći će putem interneta, putem mobilne aplikacije koja će se moći preuzeti na mobitelima, putem kartomata koji će biti na najvažnijim stanicama, naravno kao i do sada na biljetarnicama i u autobusu, dakle čitav niz novih mogućnosti prodaje karata. S druge strane, bit će novi izgled i funkcija i pokaznih karata i bezkontaktnih kartica, dakle jedan totalno drugačiji način. S treće strane, svaki građan će moći u svakom trenutku putem GPS uređaja na autobusu vidjeti na aplikaciji gdje se određeni autobus nalazi, dakle na kojoj liniji sa nekim određenim polaskom, gdje se u tom trenutku nalazi, tako da će moći praktički izaći minutu prije toga na stanicu i dočekati autobus. Znači nešto slično kao ovim modernim taksi tako, službama. Tako je, upravo na tim principima koje rade te aplikacije ili podzemne željeznice i tako dalje. Dakle, bit će i vanjski displeji na najfrekventnijim stanicama gdje se moći vidjeti kada dolaze autobusi u kojem vremenu. Dakle, puno stvari vezanih za naše korisnike. S druge strane, i nekakva 3-4 modula od ovih ukupno 7 koji će nama kao tvrtci dosta značiti u smislu praćenja uopće prometa, daljnje eksploatacije svih linija, brojanje putnika u autobusima, tako da znamo u nekim frekventnim satima koji su to kapaciteti koji su potrebni na određenim linijama. Dakle, jedan vrlo, vrlo, vrlo sveobuhvatan i najmoderniji sustav. Kako će se to građanima konkretno isplatiti? Jasno je, super je vidjeti kad dolazi autobus. Postoji li mogućnost da će tu nešto biti jeftinije ako imate aplikaciju ili za pokazne? Sigurno je da će cijena karte koje se kupuje putem aplikacije ili putem interneta ili putem kartomata biti sigurno jeftinija nego ona koja se prodaje u autobusu. Dakle, to je jedan princip koji je svugdje u svijetu iz jednostavnog razloga da ubrzate samu protočnost prometa. Dakle, da vozač ne gubi vrijeme na prodaju karata i stoji na stanici bespotrebno, nego jednostavno što više putnika
ima kartu koju može valuirati, a da je već ima unaprijed. Dakle, i ona će pokazati vozaču, pretpostavljam, tako je. Postoje i uređaj za validiranje, odnosno takozvani poništivači novi u autobusima, gdje ćete vi tu kartu moći validirati i na taj način jednostavno ubrzati taj promet. A kažem, kad možete kupiti kartu prije ulaska u autobus putem mobitela, mobilne aplikacije, putem interneta, putem kartomata, onda sami znate da bi to trebao biti jedan vrlo mali broj putnika koji bi tu kartu trebao kupiti u autobusu, a onda je normalno ta karta kupljena u samom autobusu kod vozača bude i nešto skuplja kako bi se, kažem, cjelokupni promet ubrzao. Da. Ali kažem, evo, i taj sustav tiketinga je nešto što već radimo 3 godine na njemu i evo sad bi trebalo doći polako kraju. Ali ja kažem, nikad ne smijemo zaboraviti onaj dio koji je po mene vrlo bitan, ako ne i bitniji od ovih svih tehničko-tehnoloških stvari koje smo napravili, a to je restrukturiranje tvrtke. Dakle, znate sami da se uvijek prije govorilo u tvrtci previše zaposlenih, da je to jedan teret za tvrtku, da je to jedan kaos i tako dalje. Dakle, mi smo prije 2 godine napravili restrukturiranje tvrtke, a to podrazumijeva da smo napravili novu sistematizaciju, novu organizaciju tvrtke i automatski smanjivanje broja zaposlenih. Dakle, mi smo smanjili broj zaposlenih za 100-tinjak, mi u ovom trenutku imamo negdje oko 610 zaposlenih, a prije to uvijek bilo preko 700 zaposlenih. Tako da smo evo na taj način dosta se racionalizirali i dosta smo se drugačije organizacijski pripremili za sve ovo što nas dalje čeka. Međutim, tu nije sve u vašim rukama, ono što ljudi možda i znaju, možda i ne znaju, zapravo malo obraćaju pozornost na to. Vi ovisite o jedinicama lokalne samouprave, odnosno o njihovim izvršnim vlastima koje bi trebale na neki način surađivati s vama. Imaju ovi koji kažu dajte nam noćne linije, imaju ovi koji kažu dajte nam više linija, međutim vi to morate sve raditi u suradnji sa gradskim vijećima ili općinskim vijećima, ovisno o kome se govori. U Splitu imamo kompliciranu situaciju, već smo o tome govorili. Imate sad da su vam troškovi goriva porasli za 60%. Očekujete reakciju Splita, reakciju i ostalih, naravno, jedinica lokalne samouprave, u kojem to smjeru može otići, mogu li gradovi nekako amortizirati taj trošak ili će to opet pasti na leđa korisnika? Pa dakle, evo, kad govorite o našem funkcioniranju, moramo još jednu činjenicu izdvojiti, znači prije 3 godine praktički potpisani su ugovori sa svim jedinicama lokalne samouprave, to je na temelju one čuvene uredbe 1370 EU koje se puno razgovaralo i gdje se godinama ništa nije poduzimalo. Dakle, to su ti tipizirani ugovori gdje vi sa svakom jedinicom lokalne samouprave potpisujete određeni ugovor o funkcioniranju javnog prijevoza na tom području. To konkretno znači da svaka jedinica lokalne samouprave može tražiti više linija, manje linija, veći broj polazaka, manji broj polazaka, uvođenje novih linija itd. Iz jednostavnog razloga što svu tu razliku između prihoda koji se ostvare na području te jedinice lokalne samouprave i svih tih rashoda koji postoje za iste linije na tom području, jedinica lokalne samouprave znači treba snositi taj financijski teret. Tako da je praktički sada sve na jedinicama lokalne samouprave da donose odluku o voznim redovima na njihovu području. Dakle, mi nismo više ti koji diktiramo što, koliko i kada voziti, nego su upravo jedinice lokalne samouprave, jer oni, kažem, sve te nekakve povećane zahtjeve, povećanu kilometražu i broj polazaka koji ćemo odraditi, oni će to u konačnici, ukoliko se radi o daleko većim rashodima, morati podmiriti. I na kraju direktno utječu zapravo i na cijene karata. Pa tako je, dakle, i sama cijena karata je u ingerenciji naše skupštine, odnosno svih naših suvlasnika. Dakle, tvrtka Promet ne podiže cijene nekakvom odlukom predsjednika uprave ili bilo koga u tvrtci, nego se to donosi dakle na razini skupštine društva, odnosno na skupštini svih suvlasnika. Ono što morate znati je dakle da već zadnjih 9 mjeseci je ovaj strašan šok vezan za povećanje cijena goriva. Mi smo evo napravili kalkulaciju, negdje 60% je otišlo gorivo u odnosu na prije godinu dana. Kad kažem 60% i da je 6% bilo bi značajno s obzirom na količine koje mi trošimo, a 60% je nešto što je stvarno bilo i upitno kako ćemo sve ovo preživjeti. Kad kažem kako preživjeti, upravo iz ovog razloga što mi zadnjih već mjesecima nemamo mogućnost bilo kakvih niti korekcija cijena, niti bilo kakvih drugih odluka, jer većinski Split vlasnik nema, kao Split nema vlasti. Jednostavno nema vlasti. Sad imamo situaciju da su izbori u nedjelju, recimo da je to neko konstituiranje, prođe mjesec dana, kad najranije može biti skupština koja će odlučiti? A skupština može biti u onom trenutku kad gradonačelnik, odnosno većinski vlasnik zakaže. Dakle, da li će to biti za 15 dana, 20 dana, 30 dana, teško je meni sada reći. Dakle, ali u svakom slučaju trebala bi se dogoditi kroz mjesec dana ili stanje jako trebalo bi se dogoditi iz više razloga. Dakle, uopće u ovom trenutku ne potenciram hoće li biti povećanja cijena ili nekakva druga opcija. Dakle, opet se vraćamo na ugovore koje imamo potpisane. Dakle, sami povećan obim troškova koji su objektivni, dakle, jer moramo i napomenuti, dakle, da mi imamo isti broj zaposlenih kao što smo imali, znači da je za plaće isti iznosi, da je isti obim poslova koji radimo, ista kilometraža koju prolazimo, isti broj putnika koji prevezemo, ali da je objektivni
deficit, ono što je dakle otišlo gore, gore 60%, i reći vam konkretno, to je znači da umjesto 27 ili 28 milijuna kuna godišnje troškova goriva koje smo imali prethodnih godina, to sad skače na 45 milijuna kuna. E, dakle, da bi se to na neki način amortiziralo, postoji više načina. Jedan od načina je naravno korekcija cijena. Drugi način je da jedinice lokalne samouprave preuzmu na sebe teret te razlike, da. I da cijene za građane i dalje budu iste, da vozimo istim obimom kao i do sada, ali da oni preuzmu na sebe teret plaćanja te razlike između tih prihoda i povećanih rashoda. Dakle, u teoriji sutra neki većinski vlasnik može reći, ja želim da karte za javni prijevoz u mome gradu budu u potpunosti besplatne i ja ću sufinancirati to koliko to košta. To može bilo koja jedinica lokalne samouprave. Dakle, to je tako trend i na području Europe. Dakle, na području Europe vi u principu imate... Koliko je to ulaganje za Split, znate li prilike? Pa znam, dakle, prva zona je konkretno sada u ovom trenutku doduše sa ovim povećanim troškovima goriva, to je negdje otprilike naš trošak prve zone godišnje je oko 80 milijuna kuna. Nevjerojatno, obzirom na proračun Splita, na to koliko govorimo o prometu, umirovanju, pa kažem, za jedinicu da... svake lokalne samouprave se vrlo lako izračuna, dakle, mi imamo za svaku jedinicu lokalne samouprave, pogotovo sada sa tiketingom kojim smo pričali, dakle, on za svaku jedinicu lokalne samouprave vrlo jednostavno se utvrđuje koliko je putnika na tom području prevezeno, odnosno koliko je ljudi platilo kartu za to područje, koliki su ukupni troškovi pređenih kilometara, odnosno naših troškova na tom području, tako da svaka jedinica lokalne samouprave će znati vrlo točno koliki su njeni nekakvi predviđeni troškovi za funkcioniranje i sukladno tome može razmišljati o tome što ste i vi rekli, da li će prijevoz biti besplatan ili će prijevoz poskupiti, dakle sve sukladno mogućnostima svake jedinice lokalne samouprave i njihovim proračunima. Gospodine Delić, hvala lijepo na ovom razgovoru, nastavljamo pratiti situaciju, stvarati pritisak i nadamo se uskoro toj skupštini nekim novim odgovorima koji će biti povoljni po građane. Pa evo, ja mogu zahvaliti na pozivu i mogu vas evo već unaprijed pozvati negdje tamo da tijekom kolovoza, u drugoj polovici kolovoza budemo nazočni isporuci zadnjih grupa autobusa i uspostavi sustava tiketinga i onda ćemo praći nakon 3,5, evo, za manje od 4 godine zaokružiti jednu cijelu priču u čitavom nizu projekata koje smo provodili ove zadnje 3, odnosno 4 godine. Vidimo se svakako, hvala vam lijepo. Hvala i vama. Hvala kolegi Kočiću i njegovom gostu, a mi idemo u Solin gdje se ovoga petka svečano otvara Solinsko kulturno ljeto. Kako će se zabavljati Solinjani i njihovi gosti zna Lukrecija Žderić. 27. Solinsko kulturno ljeto živjet će u svakom kutku Solina, a građani će moći uživati u 62 manifestacije. Ovogodišnje Solinsko kulturno ljeto, kao i svako do sad, temeljnica je njegova raznolikost. Dakle, program za sve skupine i dobne i po afinitetima prema granama umjetnosti, tako da donosimo ukupno 52 programa sa područja klasične, džez, etno zabavne glazbe, isto tako dramskih programa, dječjih programa i naravno da nismo zaboravili ni bogatu ponudu za goste u smislu Solinskog ljetnog džira. Tako da sve skupa nas očekuje vrlo bogato Solinsko kulturno ljeto. Ključno mi je prije svega što smo uspjeli unatoč tim okolnostima u kojima smo se našli, prije svega evo javna ustanova u kulturi Zvonimir na čelu sa Tončijom Čičarićom i sa direktoricom turističke zajednice Jelenom Stupalo organizirati i pripremiti Solinsko kulturno ljeto. Ono će, kao i svake godine, bez obzira na kratkoću vremena za pripremu, biti i bogato i raznovrsno, rekao bih, za sve posjetitelje, za ukus svih posjetitelja. Tradicionalna kulturna manifestacija programom uvijek iznova oduševljava građane, a ove godine će moći uživati u 24 koncerta, 9 predstava te u mnogobrojnim književnim i dječjim događajima. Nastupi, klapski nastupi, što nastupi, koncerti, klasične glazbe, zabavne glazbe, izložbe slika, dramske predstave, u svakom slučaju vrlo raznovrsno Solinsko kulturno ljeto koje će se odvijati gro manifestacije u prekrasnom ambijentu Solinske gradine. Otvaranje će biti 8. srpnja nastupom gradske glazbe Zvonimir posvećeno našem Kljakoviću u povodom 90. godine njegovog rođenja, ali tijekom cijelog ljeta, pored gradine manifestacije, će se odvijati na drugim ambijentalnim solinskim pozornicima, prije svega u Saloni, znači Vrtu Tuskulima, na Sirenama, amfiteatru, ovdje na Gospinu otoku, ali ono što me posebno veseli, što sam istaknuo, to je da će dio događanja, kulturnih događanja, kao što dolikuje gradu Solinu, koji se želi turistički pozicionirati, posebno i naše rubne dijelove, a to mislim prije svega na Vranjic, Mravince i Kućine. U sklopu koncertnih događanja gostovat će mnoga poznata glazbena imena. Od glazbenih programa svakako se ističu koncerti Vesne Pisarović, Jasne Zlokić, Radojke Šverko,
Tedija Spalata, marijači sastava Los Caballeros, tradicionalni koncert Ibrice Jusića koji već preko 2,5 desetljeća gostuje u našem gradu. U jazz programu se ističu koncerti Elvisa Stanića, njegovog kvinteta, kao i kvarteta Nocturnal Four koji okuplja glazbenike iz Europe i Sjedinjenih Američkih Država. U klasičnom glazbenom programu mogu spomenuti koncert Dubrovačkog simfonijskog orkestra i pijanista Marina Limića, zatim koncert ansambla Ars Longa iz Zagreba i Zagrebačkog kvarteta i tako još niz drugih i filmskih programa. Sve u svemu mislim da će za sve naše goste se naći po nešto. Organizatori su istaknuli kako će ove godine u centar Solina dovesti i Splitski festival. U okviru glazbenog programa, osim naših redovnih produkcija, imamo i suradnju sa Splitskim festivalom. Mi ćemo prirediti jednu večer Splitskog festivala u Gradini na kojoj će nastupiti brojni izvođači koji su obilježili i ovu, ali i protekle godine festivala na prokurativama. Gradska glazba Zvonimir za vikend će otvoriti Solinsko ljeto koje će trajati do 3. rujna, a organizatori su otkrili kako će građane velikim koncertom počastiti i na Dan grada. To je što se događa iza Solinskog kulturnog ljeta. Dakle, u programu proslave blagdana Male Gospije, Dana grada Solina, ćemo isto pripremiti bogati kulturni program. A između ostaloga je veliki koncert 7.9. Još izvođača nećemo iznijeti javno, ali u pripremi je i to. Evo, kad se uputi kulturno ljeto, onda se bacamo i na organizaciju tog dijela. Koristim priliku pozvati sve Solinjanke i Solinjane i naravno brojne goste koje smo mi svojim doista bogatim kulturnim i kvalitetnim programom naviknuli na izvrsnost, da i ove godine dođu posjete Gradinu i druge lokalitete i vjerujem da će uživati u programu Solinskog kulturnog ljeta. U sklopu programa održat će se i Ćubijevi dani smija kao i dvije večeri Dalmacije film festivala, a cjelokupni program može se pogledati na stranicama grada i turističke zajednice. 15 učenika iz Siska i okolice stigli su u zvjezdano selo Mosor. Prvi je to ljetni kamp u kojem će sudionici imati priliku upoznati se pobliže s robotikom. Naša Ana Marija Alebić su otkrili i kako jedva čekaju posjetiti Split te uživati u ljetnim radostima na okolnim plažama. Otvoren je prvi ovogodišnji ljetni kamp robotike za učenike viših razreda osnovne škole, a brojne aktivnosti edukativne i zabavne očekuju 15 učenika iz Siska i okolice. Bio sam na državnom natjecanju iz robotike i pa pretpostavljam da ću još naučiti malo o programiranju robota i tako. Pa ja sam išla na državno natjecanje iz robotike, imam nekog predznanja, nadam se da ću naučiti još više. Pa bili smo uzbuđeni i komunicirali smo općenito kako bi htjeli naučiti više, slagati robote, programirati i naučiti više manje, više sve o svemu. A mislim, ja nisam baš u tom timu robotike, ali ja sam u modelarima, tako da, ali znam nisam nešto od prijatelja. Ljetni kamp nudi radionicu robotike, ali i boravak u prirodi te razgledavanje kulturnih znamenitosti. Mali Sišćani će i na neke od brojnih plaža u okolici Splita, a slušat će se i astronomska predavanja te uživati u noćnom promatranju neba teleskopom. Zvjezdano selo Mosor uvijek je živahno i aktivno i možemo kazati da je Zvjezdano selo Mosor upravo ispunjava svoju ulogu, a to je centar izvan nastavnih, izvan školskih aktivnosti, ne samo na području našeg grada, nego županije, nego i šire. Evo ovdje je danas sa nama 15 učenika osnovne škole Ivan Bobetko iz Siska i s potresom pogođenim područja Sisačko-moslavačke županije sa svojim mentorima na ljetnom kampu robotike u trajanju od 6 dana. Projekt Bilo kuda STEM svuda je financiran iz Europskog socijalnog fonda i u sklopu projekta smo planirali niz aktivnosti za djecu. Ovo je jedna od prvih višednevnih aktivnosti, točnije radi se o ljetnom kampu na Zvjezdanom selu Mosor. Inače, nositelj projekta je Udruga za robotiku i inovatika, a Zvjezdano selo Mosor je partner i domaćin ovog kampa, prvoga od 6 narednih kampova koje planiramo odraditi. Pa kroz jutro će biti radionice robotike, a popodne će biti razni sadržaj kao odlazak na more, razgledavanje prirode, kulturne znamenitosti, kupanje i tako dalje, malo sportskih igara i svega pomalo. Ono što je djeci najzanimljivije svakako su ljetne radosti na plažama. Obećali su nam da ćemo ići u Split svako poslije podne, kako sam ja čuo. I općenito da ćemo ići svuda okolo. Naravno, kupanje je neizostavno. Da.
Najviše sam se radovala druženju s prijateljima ovdje i odlazak na more, kupanje i tako. Svakog popodneva nakon radionica planirani su posjeti okolnim gradovima, a prvi je Split. Raspitao sam se, znači program im je ujutro do 2 sata, međutim ono što je dobro to je popodne vrijeme za kupanje, posjet gradu. Ja ću ih pozdraviti poslije, vidjet ćete, pozdravit ću da malo poznaju naš lijepi grad. Naravno da je bilo bi dobro da nam recimo djeca dolaze u ne baš ovako najgore moguće vrijeme, velike temperature i turiste, znači negdje recimo jesen, proljeće, apsolutno da, ali koliko je poznato, svi žele doći Split na kraju krajeva, ali evo, potvrdit će se svi zajedno da se djeca dobro osjećaju u našem gradu. Projekt Zvjezdanog sela Mosor podržava Ministarstvo znanosti i obrazovanja, ali i Splitsko-dalmatinska županija. Moj današnji dolazak ovdje u ime Ministarstva znanosti i obrazovanja govori o tome kako dajemo potporu ovakvim projektima, ovakvim druženjima. Ono što nam je posebno drago, a to je da je učenicima, da se pokazala i ta jedna humanitarna strana, a to je da su učenici Sisačko-moslavačke županije došli ovdje na školu robotike. Hvale vrijedno i organizatorima i ovim udrugama koje su vezane za to, jer znamo da u sustavu odgoja i obrazovanja su vrlo bitne izvan nastavne, izvan školske aktivnosti, jer se tu stiče puno ovih dodatnih znanja i ovo je jedan, evo, ovo je centar izvan nastavnih aktivnosti, tako da Ministarstvo znanosti i obrazovanja će i dalje podupirati u svakom pogledu ovakve akcije. Poznata je naša suradnja Splitsko-dalmatinske županije i pomoć Sisačko-moslavačkoj županiji. Drago mi je da danas djeca dolaze ovdje na Zvjezdano selo Mosor, na ljetnu školu robotike. Vrlo bitno i važno područje u kojem želimo da se i naši učenici i studenti dalje razvijaju, a i želimo pomoći dragim prijateljima iz Sisačko-moslavačke županije, jer mislim da na tržištu globalnom rada to je jedna naša komparativna prednost, a ovdje mogu steći prijateljstva, nova društva, možda i ljubavi. Evo, ja bih volio da je u moje vrijeme bilo više ovakvih stvari, nije, međutim mi smo se snalazili na neke druge načine nalazili prijatelje, stjecali znanja. Želim puno sreće, uspjeha, zahvaljujem iz Zvjezdanom selom Mosor i Zajednici tehničke kulture Split na ovoj organizaciji svega srca i veselim se budućim dolasku djece iz Sisačko-moslavačke županije koje će ovo cijelo ljeto biti ovdje kod nas u Splitsko-dalmatinskoj županiji, da ćemo mi biti dobri domaćini. U Zvjezdanom selu Mosor ovog ljeta održat će se još jedan kamp robotike škole tehničke aktivnosti kao i radioamaterski kamp. Očekuju da će ovog ljeta u aktivnostima sudjelovati više od 150 učenika osnovnih i srednjih škola. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u današnjim vijestima. U nastavku doznajte i sutrašnju prognozu vremena. Ugodan ostatak večeri uz naš program.